Iskreno nemam neki osjećaj, ja se ne osjećam kod zvijezda, šta je ono, šta to znači zvijezda, ne. Jel te prepoznaš? Ja sam normalan čovjek koji svaki drugi i to je to, ne. Meni je smiješno uopće ono, na taj način percipirati. Ja mislim da u Hrvatskoj ne postoji zvijezda, ne.